Danas izvodimo 3 vježbe, kratke ali efikasne treninge za prste, osmišljene da poboljšaju vašu tehniku i ujednače ton. Ovo je prva vježba. Početak i kraj ove vježbe je drugi potez, stara stvar za one koji prate od početka. Cijelina se dobija u 2 pokreta gudalom. Prvi, drugi. Da vam bude lakše, prvo ćemo vježbati jedan pokret, ovaj. A kad ga izvježbate tačno, prelazimo na povratni pokret gudalom. Znači idemo prvi. Započinjemo potezom broj 2 sa ovim i u jednom pokretu gudala dodajemo ostale prste. Polako, ovako. Kad završimo prvi pokret gudalom, obratite pažnju na malu pripremu za povratni pokret. Podignite mali prst dok ostali ostaju na struni. Znači ide prvi. Isto krećemo sa potezom broj 2 i skidamo prste jedan po jedan, ostavljajući samo kaži prst. Polako i sa pažnjom, ovo nije lako, ali ponavljam, ako ste pratili časove od početka i vježbali kako treba, i ovo ćete brzo savladati. Ovo je druga vježba. Ako se prisjetimo poteza koji smo već savladali na prethodnim časovima, današnja vježba neće biti teška. Sjećate se popuštanja prsta na struni? To smo već radili. Danas idemo korak dalje i to radimo 2 puta da bismo dobili ovaj potez. Znači 2 puta popuštate ovaj prst. A malo da usporimo. Znači sve izvodimo u jednom potezu gudala. Treća vježba je najlakša, ali će vam često trebati u guslanju. Guslarskim rječnikom ovo se naziva priudaranje prstima. Malo da usporimo. Sve se radi u jednom potezu gudalom. Danas smo savladali 3 nove vježbe. Ko redovno prati časove i vježba, brzo će napredovati. Pred nama su zanimljive lekcije i korak po korak složit ćemo sve u cjelinu.